Dobar dan, dobrodošli u još jedan video solarni uređaj. Želeo bih da vam prikažem situaciju u kući koja nema struje, gdje je skinut sat i tu bih priključio solarni sistem na mrežu. Sada gledajte, preko ova dva glavna kabla, nule i faze, sam priključio kablove sa branicama u utječnicu. Nakon toga ide ovaj žuti produžni kabel. Dodat ćemo još jedan produžni kabel da bi ova gore sjelica radila. Pa ću ubaciti taj produžni ovdje. Priključit ćemo žuti dovodni kabel i sad ću da vam pokažem jedan sekund. Ova ovdje sjelica se uključuje preko ovog ovdje kabla. I to kako? Uključimo ovdje i sve dok ne pritisnemo ovo ovdje dugme i ovo ovdje dugme, ona se neće uključiti. Također, ova ovdje sjelica i ovaj ovdje prekidač. Pazite sad. Ništa se nije desilo. Idemo dalje. Gledajte sada. Uključim inverter. Uključim prekidač. Za svetli prekidač. I sada radi sjelica. Ugasim li prekidač? Nema. Sada ću da vam pokažem šta sjelica radi. I sad ćemo doći ovdje. Palimo prekidač. Uključili smo. Znači, sada cijela kuća ima 220 V. Ugasit ćemo svetlo, izvući sjelicu iz kuhinje. Uključit ćemo. Ne, nećemo još da uključimo, sad ću da vam pokažem. Ovdje je bio prekidač. Ništa se nije desilo. Idemo u jednu sobu. Idemo do kuhinje. Idemo do WC-a, pardon. Radi. Drago mi je što ste gledali ovaj klip. Lajkujte, šerujte i subscribeujte, komentarišite. I ako bude vam trebalo neka pomoć u vašoj kući što se tiče solarnog sistema, ugradnje i tako dalje, javite se. Imate u linku ispod i u, kako se zove, u opisu također moju e-mail adresu, pa se javite. Pozdrav, sve najbolje.